Ovako bi ponton površine 100 četvornih metara trebao izgledati. Naći će se u Riječkoj luci te biti namijenjen najrazličitijim kulturnim programima. Sadržavao bi i vizualne i zvučne efekte. Vizualizaciju pontona osmislio je Deni Šesnić. Cijela ideja sa pontonom je ideja vode i materijala. Dakle, voda je naš lajt motiv sada za konkretno ovu situaciju s pontonom. Mislim da smo to već i napomenuli u onom prvom našem susretu, ali sad možete i vizualizirati ono što smo vam pričali. Svake godine do 2020. po jedan dodatni ponton bit će postavljen u poznatim svjetskim lukama. Krajnja je priča da napravimo 4 pontona na četiri mjesta. Prva je dakle Kvarner, taj ponton na Kvarneru, drugi je na Hudson River ispred New Yorka, onda imamo jedan u Tokiju i jedan u Sidneju. Dakle, to su ideje koje ovako se čine malo bizarne u naše vrijeme. U konačnici jednoga dana 2020. godine na sva 4 pontona odvijat će se u isto vrijeme isti kulturni program. To će biti ostavština Rijeke kao europske prijestolnice kulture. Član autorske skupine Nikola Petković, autor je manifesta pontona, što je danas predstavljen. Temeljne misli mogu se sažeti u nekoliko rečenica. Prelazimo granice, pozivamo one s druge strane granica, odlazimo preko granica, država, disciplina, uvjerenja, boja, pisama, riječi iz gesta, generacija, porijekala, ukorijenjenosti i upravo zbog toga naša umjetnost je politična. Članovi pontona, riječki intelektualci, svjesni su da će pri ostvarenju svojih zamisli imati mnogo posla te trebati financijsku podršku grada, države, a računaju i na suradnju s vladama SAD-a, Japana i Australije. Cijena je jednog pontona 30 do 40 tisuća dolara. U svakom slučaju, pontonovci su ustrajni u namjeri da obogate riječku kulturnu scenu te kažu da su manifestom zacrtali nastavak djelovanja i nakon 2020. odnosno dok ih bude u fizičkom ili psihičkom obliku.